Да съм животиня, да съм пас на премьер. Съсвим бих сигурно бил далматинер. Оу, е! Jer volim sve crno na bijelo, takvo bi bilo cijelo moje tijelo. Da sam životinja, da sam konj bez mane, tada bih sigurno bio lipcaner. Aha, kroz život bih išao laganom kasu, bio bih konj na dobrom glasu. Da sam životinja, na primjer, da sam ptica, aha, a pristao bih biti samo golubica. Pursle bih bio, po zraku bih lutao, dobrim bih ljudima stalno gugutao. Gu, gu! Da sam životinja, oh, ja bih bio kunić, yeah, yeah. I to onaj opaljeni, pa bih išao u lunić, yeah, yeah. Ja bih bio bilo koja životinja, samo nisam siguran da bih bio dobra posavska guska ili zagorski puran. Čak da vidim. U, dobar sam. Baš sam dobar puran.